Zadnje pitanje, možete li nam pojasniti o džehennemu, gdje se džehennem nalazi? Ono što mi muslimani vjerujemo jeste da je džehennem i džennet da su sada stvoreni. Imamo vjerodostojne hadise da Allahov poslanik ali sallam kaže kada je uzvišeni Allah stvorio džennet i kada je stvorio džehennem. Tako da mi muslimani vjerujemo da sada u ovom momentu džennet i džehennem postoje. Gdje se nalazi džennet i džehennem? Hajde, kada je u pitanju džennet postoje mnogo jači dokazi, ali kada je u pitanju džehennem postoje znači dokazi koji nisu jasni. Tako da ne može čovjek kategorički kazati gdje se nalazi džehennem. Ono što je nama bitno da znamo, da vjerujemo, jeste da ima Allahovo stvorenje koje se zove džehennem, koje je sada stvoreno i koje je Allah pripremio za robove koji budu nepokorni. Prvenstveno za nevjernike, a i za muslimane, vjernike, monoteiste, koji su, čija su loša djela bila teža od dobrih djela. Takvi će ljudi, ako Allah Dželešanu im ne oprosti, ući u džehennem da budu kažnjeni shodno svojim grijesima, potom će ući, ako Bog da, vječno u džennet. Znači, mi muslimani vjerujemo da postoje tri kategorije ljudi na ahiretu. Imamo muslimane čija su dobra djela bila teža od loših, on će ući u džennet. Imamo nevjernike koji će ući u džehennem vječno. Imamo vjernike, muslimane, monoteiste, ali njihova dobra djela su lakša od grijeha. Imali su više grijeha od dobrih djela. Takvi će ljudi, ako im Allah se ne smiluje i ne oprosti im, biti uvedeni u džehennem. Biti kažnjeni određen period shodno grijesima koje su činili, nakon toga će biti odvedeni u džennet. Allah subhanahu wa ta'ala, molim da nas učini od onih koji će ući u džennet, a da neće, ako Bog da, osjetiti džehennemsku patnju. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas poduči propisima vjeri, da ono što smo čuli bude korisno za nas. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam bude milostiv na sudnjem danu. Na kraju, subhanaka Allahumma bihamdike, ešhedu en la ilaha ila anstakfiruke, wa etubu ilaik.